desnica tvoja. Господи, Господи, помоги.
Oca i Sina i Svetoga Duha.
ovdje u Zagrebu. Dragi gledatelji, Balkanske televizije i svi oni koji ste molitvom povezali da nas s nama na ovom svečanom trenutku. Okupila nas je danas veoma svečana i posebna prigoda. Naime, danas smo radosno, molitveno i svečano u nas župni i konkatedralni hral svetih Ćirila i Metoda ovdje u Zagrebačkom vodnjem gradu unijeli česticu svetih moćiju, odnosno relikvija, velikog oca i crkvenog naučitelja svetoga Bazilija Velikoga. Ova čestica svetih relikvija poklonjena je našoj eparhiji prije više stotina godina od rimskog kardinala, a danas sveca rimske crkve Roberta Bellarmina. A danas naš križevački ordinarijat poklanja ovoj župi ovu relikviju kako bi bila izložena ovdje na štovanje za molitvu, osobito za zdravlje, te za studente i đake čiji je sveti Bazilije zaštitnik. Moramo naglasiti kako je u povijesti ovdje prije sadašnje crkve svetih Ćirila i Metoda stajala malo manja crkvica upravo posvećena svetome Baziliju. Dostojno je pravilno da se prema inicijativi i želji vašeg župnika ova relikvija upravo nalazi ovdje gdje će se ljudi, osobito djeca, studenti, đaci, koji potrebama i bolesti, dolaziti moliti i zagovarati ovome velikome svecu i crkvenom naučitelju za sve svoje potrebe. Sveti Bazilije ili u istočnoj varijanti Basilije rođen je u Kapadocijskoj Cezareji, u bogatoj kršćanskoj obitelji, poznatoj po kršćanskom vedu. Bazilije otac, poznati retor u Neocezareji na Crnom moru, sin svete Makrinje starije, svome sinu je dao temeljito